Ovog jutra nakon kafe i doručka smo otišli u malu kupovinu sa mojom mamom u moj rodni grad. Mama je pronašla biljku monstera koju je već imala prije, no sticajem okolnosti je ostala bez nje. Da mi njega ti uzmi dole, da ja ovako uzmem, da uzmi ti ovako uvila, ja sada ga podijem skroz. Vidi, ovo smo, isto palma. Palma. Evo ga. Ovo ja mislim tu Pošto su u saksiji bile dvije, jedno je odlučilo pokloniti meni. Dok sam čekala da Armi donese novog ljubimca za Benjamina kojeg je sam odabrao, s mamom sam došla do zaključka da je vrijeme da se pobrinemo za svoju zemlju pored mamine kuće koju smo dobili u nasljeđe, nas 3 sestre, jer mama ne može više stizati da se brine o velikom dvorištu kao prije. Novi član porodice je stigao iz doma jedne od prvih osoba koja je naučila pisati slovo, zakopčavati jaknu i pjevati školske pjesmice od moje divne učiteljice Alme. Iako je moj prvi učitelj jedno izvjesno vrijeme bio Šahbaz, jedan divan čovjek koji je ispratio generacije i već odavno nije sa nama. Učiteljica Alma je kasnije preuzela njegovu ulogu i ostala upamćena u dječjem srcu zauvijek, kao što to biva sa sjećanjima na prve učitelje. Znaš, Ala kaže sivi je lopov, znači vi hoćete lopova. Rekao Benja izabru. Ja, vidim ja. Ljubimca ćemo smjestiti u prizemlje neko vrijeme, dok ne poraste, polako navikavajući ga na dvorište. Iako smo svi veliki ljubitelji životinja, zagovornik za životinje u kući zajedno sa nama nismo nijedno. Svekar je navratio na kafu i upoznao Benjinog novog ljubimca. Osvanuo je novi dan. Odmah nakon doručka i kafe smo otišli u moj rodni kraj srediti veoma zapušteno zemljište. Bilo mi je jako žao vidjeti zemljište u ovakvom stanju koje je sticajem raznih okolnosti postalo ovakvo. Biće tu mnogo posla. Koristili smo se raznim alatima da bi uspješno uklonili suhu travu i ostali korov, a hrpa koju vidite tu su grane od voćki koje je mama sredila u njihovom dijelu dvorišta.
Na istu hrpu ćemo redati korov koji čistimo, pa će mama na kraju to sve uništiti jednom vatrom. Dok smo obavljali svoje obaveze čišćenja, mama nam je pripremila domaći sok, ali je pripremila jedan obilan ručak za sve nas po završetku posla. Vrijeme zaista brzo prolazi u velikim svakodnevnim obavezama, pa sam nekako maminih pita ostala suviše željna. U dijelu zemljišta koje je pripalo meni se nalaze 3 voćke, što je odlično, s obzirom da kod muževe rodne kuće i nema baš mjesta za mnogo vrsta voća kao ni kod nas u našem novom dvorištu, tako da je orah na ovom zemljištu postao meni jedna od omiljenih voćki u našoj zbirki. Mama je završavala obaveze orezivanja, a mlađa sestra nakon što je završila sa hranjenjem svojih životinja će nam pripremiti kafu sa ručnog mlina kojeg su nedavno i one počele intenzivno koristiti. Uz to sve napravila je divne snimke iz zraka. Upoznajte iz zraka dio mog rodnog mjesta, naselje koje se nalazi u gradu Živinice, a naziva se Đorđevik. Poslove u našem dijelu smo privodili kraju, da bi kasnije prešli u mamin dio pomoći joj srediti njihov dio dvorišta. Dok je mama sređivala dio oko cijelog zemljišta uz cestu, mi smo radile poslove u dvorištu. Uvijek sam oduševljena kada vidim da ljudi održavaju dijelove u blizini svojih, ali i komšijskih kuća, kao što radi sada naš divan komšija iznad, koji nam je inače radio sve oluke i snjegobrane na našoj novoj kući.
Jedan moj stari nastavnik iz osnovne škole, koji je inače jedan odličan umjetnik, je uvijek imao običaj reći: kada bi svako čistio ispred svojih vrata, cijeli svijet bi bio čišći, ali kada čišćenje i brigu o tome proširimo i van svog dvorišta, onda ćemo za to imati posebnu nagradu. Sljedećih dana su uslijedile svakodnevne obaveze jednog svakodnevnog života svih nas. Ako još uvijek niste, predlažem da sada ostavite sodu i ocet neko vrijeme da djeluje na površini koju želite da bude besprijekorna, a kasnije malo koristeći staru četkicu dodatno izribate. Pranje na ovakav način je zdravije, a ništa manje uspješno od jakih hemijskih sredstava. Nakon što smo popili kafu sa svekrom, muž je otišao na posao, a ja sam u međuvremenu skuhala odličnu čorbu od kupusa. Poslije toga ću ukloniti prašinu sa lišća mojih kućnih biljaka tuširanjem ili brisanjem.
Nakon kafe ću obaviti predvečernju šetnju kroz naše dvorište, a nakon toga ću presaditi 2 nove biljke. Prije nego presadim biljke, supstrat ću ispeći oko 20 do 25 minuta u zagrijanoj rerni, kako bih uništila neke insekte koji bi se tu eventualno mogli nalaziti, a to je jako često. Jedna od novih biljaka je ovaj fikus benjamin, na koji se nisam usudila dugo vremena nabaviti iz razloga što sam brzo ostala bez svog starog u starom domu, što mi je bilo mnogo žao. Iskreno se nadam da će ovaj novi uspjeti. Inače, na mom kanalu imate jedan stari video o savjetima za ovu biljku, pa ako imate neka dodatna pitanja u vezi iste, predlažem da pogledate taj video. Pri sadnji benjamina je izuzetno važno da ne diramo mnogo korijen, nego samo da ga premjestimo u broj veću saksiju i dospijemo supstrat. On je poznat kao jako osjetljiva biljka i reaguje na promjene mjesta, propuh ili nešto drugo.
Monstera je također našla svoje mjesto u našem domu.